Očekujem da će članice i članovi SDP-a izaći na ove izbore. Ovo su jako važne za izbori za SDP. Ovo je jedna prekretnica u SDP-u. Vjerujem da SDP mora prekinuti taj ciklus, ako mogu reći, oporbe i ući u pobjednički mentalitet. A to možemo napraviti isključivo koliko sada naše članice i članovi izađu na izbore. Izbori ne biraju samo članova predsjednika SDP-a, bira se i predsjedništvo, bira se i glavni odbor, ali se zapravo bira ovim putem i budući premijer Republike Hrvatske. Ovo je jedan prvi filter koji rade sada članice i članovi SDP-a i vjerujem da će oni dobro izabrati, ne sumnjivo uopće u izbor tih čestitih ljudi koji su članovi stranke. Je izgledan, jako je puno kandidata, glasovi će se nešto raspršiti i vjerujem da ću ja ući drugi krug i mislim da tu nema nikakve dvojbe. Ja vidim što zapravo ljudi govore na terenu. Ljudi žele promjene, ljudi žele jedan drugačiji SDP, SDP koji može doslovno pobjeđivati poput evoga nas koji smo ovdje i načelnici i gradonačelnici i pobjeđivao sam na svim razinama od županijske razine, općinske razina, razine zapravo za predsjednika Republike. Sve izbore koje sam vodio sam zapravo dobio i vjerujem da ću dobiti i ove.